A mi sada, nažalost, prelazimo na jednu tužnu vijest. Jedna vijest nas je svih rastužila. Proteklog vikenda veliki borac za prava djece s invaliditetom Belinda Dobrec izgubila je, nažalost, vlastitu bitku s opakom bolešću. U znak zahvalnosti za sve ono što je ona učinila, pogledajmo neke od njezinih izjava iz naših emisija koje će zauvijek ostati u našim mislima. Mi živimo taj život za naše dijete. Jedini naš cilj je da napravimo sve ono što je u našoj moći svakoga dana, da na večer kad legnemo u krevet i kad pokušamo sagledati što smo taj dan napravili, možemo reći danas sam učinio sve što je bilo u mojoj moći da pomognem svojem djetetu. Nitko nas ne pripremi na to da ćemo postati roditelji djece s teškoćama u razvoju. Nitko ne pripremi obitelj na promjene koje se svakako desi u tom trenutku. Dolazi do pogoršanja psihičkog stanja u obitelji, materijalnog stanja u obitelji, dolazi do ugrožavanja nekih osnovnih egzistencijalnih problema s kojima se te obitelji susreću. Nitko ne radi s tim obiteljima, obitelji se raspadaju. To nije situacija koja je privremena, to nije nešto što može proći kao prehlada. To je jedna utrka na duge staze koju, nažalost, mnogi ne dovrše. Što treba imati u grudima da im se ne obrati? Što je bila za mene jedna velika sramota. Ako je to zemlja u kojoj živim, ja jednostavno ne želim vjerovati da je takvo mišljenje većine. To je mene strahovito pogodilo kao majku, kao roditelja, kao čovjeka općenito. No ono što je besplatno i ono za što treba imati volje, to nam je svima dostupno. A to je ljubav prema djeci s teškoćama u razvoju i osobama s invaliditetom, saznanje da invaliditet nije niti zarazan, niti prelazan, dapače da dodir i liječi, strašno puno strpljenja, strašno puno ljubavi, strašno puno emocija i razumijevanje. Mi ne očekujemo, naravno u mnogim slučajevima, da nas neko može shvatiti, jer nažalost mene, nas mogu shvatiti samo drugi roditelji djece s teškoćama u razvoju, jer samo oni znaju što znači živjeti s teškoćama. Ali ostali bi mogli pokušati razumjeti i pružiti podršku nam na tom putu. Tko ima pravo nama roditeljima ukinuti nadu? Kad je nada mnogim obiteljima jedino što im preostaje.